gospodarstvu, te kako bi uslijedila zabrana iznošenja svih sredstava koji su bili u kontaktu s temeljne dezinfekcijske i ostale mjere u gospodarstvu, pristupili smo izlasku na teren zajedno sa Upravom za veterinarstvo i sigurnost hrane. Sukladno nalazima promptno ćemo i propisati sve druge mjere. Ono što je bitno za naglasiti da se objekat nalazi u zoni četvrte kategorije. Četvrta kategorija znači da nije u naselju, da je vanjski uzgoj koji je blizu šume Spačva. Na objektu se nalazilo do ponedjeljka 81 svinja, autohtone pasmine, magulica. I ono što nam je sad jako bitno izreagirati i što smo odredili i zonu zaštite i zonu nadziranja, bitno je reći da je sam objekat u zoni zaštite koji će činiti 3 km u krugu, da nema niti jednog drugog objekta, a zona nadziranja će obuhvatiti općinu Andrijaševce, to je samo naselje Andrijaševce, Cernu, Privlaku, grad Županju, grad Otok, ali samo naselje Otok, Bošnjaci, Cernu i Štita. U Vukovarsko-srijemskoj županiji, to jest na tom području, to jest gospodarstva obitelji Kadić, tu će ići eutanazija odmah, a u zoni zaštite će se nadzirati narednih 4 do 7 dana da vidimo što će se događati, da li će biti simptoma. Ono što je isto bitno naglasiti, ja sam komunicirao i sa doktorom znanosti sa veterinarskog fakulteta i gospodinom Petrom Đajom i Ljubom Barbićem, koji je na Zavodu za mikrobiologiju i zarazne bolesti sa veterinarskog fakulteta, dat ćemo sve od sebe da i vjerujemo toplo i nadamo se da je možda ovo isključiv slučaj pošto je blizu šume, tako da ne možemo ništa detaljnije govoriti i prejudicirati dok ne budemo vidjeli što će se dogoditi u narednih par dana. Ali ono, u svakom slučaju, da i poziv i apel Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i ribarstva je to da prilikom bilo kojeg uginuća ili simptoma na gospodarstvima ljudi koji uzgajaju svinje, da molimo ih da prijave, da to ne taje, kako bi što bili učinkoviti i preventivno djelovali na prostor da se afrička svinjska kuga ne proširi.